U ovoj tjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. Donosimo vam detalje opere Don Pasquale koja se premijerno izvela u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. U gradskom kazalištu Žar ptica s veseljem izvode hit predstavu Durica male ljubavi. U galeriji Kupola gradske knjižnice u Zagrebu otvorena je izložba slikarice Manuele Vladić-Maštruko pod nazivom Otok djetinjstva. A u intervju tjedna razgovarali smo sa televizijskim, kazališnim i filmskim glumcem Asimom Ugljenom.